Zašto bismo trebali piti pivo, vino, rakiju i kavu? Zašto biste trebali piti pivo, ako pijete pivo svaki dan? Evo 5 pozitivnih učinaka na vaš organizam, srce će vam biti zdravije. Istraživanja su pokazala da umjerena konzumacija piva može koristiti srcu poboljšavajući cirkulaciju krvi i smanjujući rizik od srčanih bolesti. Ima češljače vode. Pivo je izvor silicija, bitan mineral za zdravlje kostiju. Umjerena konzumacija piva može pomoći u jačanju vode, smanjit ćete rizik od dijabetesa. Neka su istraživanja pokazala da hmeljno kreft pivo može imati blagotvoran učinak na osjetljivost na inzulin i pomoći u prevenciji dijabetesa. Imat ćete bolju probavu. Pivo sadrži dijetalna vlakna i enzime koji mogu pomoći probavi i ublažiti povremene probavne probleme. Bit ćete manje pod stresom. Umjereno ispijanje piva može biti ugodan način opuštanja i opuštanja nakon napornog dana, ali budite oprezni, bitno je piti pivo umjereno, u protivnom može imati negativne posljedice na vaše zdravlje. Zašto biste trebali piti vino? Ako svaki dan popijete čašu crnog vina, evo što će to učiniti vašem tijelu, produžit ćete životni vijek. Resveratrol prisutan u crnom vinu je u nekim studijama pokazao da aktivira enzime koji produljuju život stanica. Poboljšajte zdravlje svog srca. Crno vino sadrži antioksidanse poput resveratrola koji mogu pomoći u zaštiti krvnih žila i smanjiti upalu pridonoseći boljem zdravlju srca. Ojačajte svoj imunološki sustav. Crveno vino bogato je određenim vitaminima koji vam mogu pomoći u borbi protiv infekcija i manje se razboljeti. Popravit ćete svoje raspoloženje. Ispijanje crnog vina može vam pomoći u oslobađanju endorfina koji se nazivaju hormoni sreće, što može učiniti da se osjećate sretnije i opuštenije nakon dugog dana. Ojačati vaše pamćenje. Crveno vino bogato je flavonoidima koji poboljšavaju rad mozga i čak mogu pomoći u zaštiti od Alzheimerove bolesti, ali upamtite, te su dobrobiti povezane s umjerenom konzumacijom crnog vina. Konzumiranje previše alkohola može imati štetne posljedice za vaše zdravlje. Zašto piti rakiju? Pomaže kod krvnog tlaka, ima antimikrobno djelovanje, ograničava kardiovaskularne probleme i djeluje antikoagulantno. Rakija se najčešće konzumira hladna, ali može biti i poseban topli napitak za zimu. Ajde živjeli! Zašto biste trebali piti kavu? Ako svako jutro pijete kavu, evo što će se dogoditi s vašim tijelom, imat ćete učinak protiv starenja. Kava je postala glavni sastojak u mnogim kozmetičkim proizvodima. Kofein potiče cirkulaciju krvi i štiti od pojave bora i mrlja. Umirit ćete svoje bolove. Ako imate glavobolju, kava vam može olakšati bol. Kofein djeluje kao blagi analgetik i može ublažiti glavobolje i migrene. Bit ćete sretniji. Studija Nacionalnog instituta za zdravlje pokazala je da ljudi koji piju kavu smanjuju rizik od depresije ili negativnih emocija za 10%. Spriječit ćete rizik od raka. Ljudi koji piju barem jednu šalicu kave dnevno imaju manju vjerojatnost da će razviti određene vrste raka, posebno rak jetre. Kofein i antioksidansi sadržani u kavi igraju zaštitnu ulogu protiv ovih bolesti. Poboljšat ćete svoje pamćenje. Prema nekoliko studija, kofein može stimulirati moždane funkcije kao što su kratkoročno pamćenje i koncentracija. Pretplatite se za više zdravstvenih savjeta.